Nekoliko stotina učenika jedne zagrebačke osnovne škole danas nije bilo na nastavi, sve zbog jednog novog učenika, zbog kojeg se iz njegove bivše škole ljetos ispisao gotovo cijeli razred. O mučnim svjedočanstvima roditelja izvještavali smo tada i u Direktu, a problemi se očito nastavljaju i dalje. Roditelji učenika četvrtog razreda tvrde da je devetogodišnjak odmah prvog dana u novoj školi počeo stvarati probleme, govorio proste riječi, pokazivao srednji prst i seksualno uznemiravaju njihovu djecu. Smatraju kako je zakazao cijeli sustav, žele da se tom dječaku pruži adekvatna pomoć, ali i zaštiti njihovu djecu. Reagirao je na sve i ministar obrazovanja dosta nezgodnom izjavom o balvan revoluciji. Pritisak na sustav da se to dijete makne iz škole. To vam je poruka takva. Jel? Ajmo, nekakvu balvan revoluciju bez razgovora. Ali nismo baš očekivali da će nakon prvog dana škole se to stvoriti kao da je to dijete nekakav, ne znam, koji kriminalac, kojeg tipa koji je, ne znam šta, pa ubijao nekoga. Što da radimo? To dijete pribiti na stup, baciti ga u zatvor? To je osnovna škola, to je četvrti razred. Opet prihvaćamo da se on neadekvatno ponaša. Zbog toga je i dogovoreno da on ima pomoćnika u nastavi.